Također mi je čast što je tu sa mnom doktorica Alma Demirović i ja bih sada dao priliku da se doktorica Alma Demirović predstavi i kaže za što će se ona zalagati. Izvoli, Alma. Evo, hvala kolegi Škiboli, pozdrav svim prisutnima. Meni je velika čast biti na ovoj listi i po prvi puta sam se odlučila pridružiti jednom ovakvom pokretu i izaći na parlamentarne izbore. Obzirom da je jedna od točki naših programa i jesu i promjene unutar zdravstvenog sustava, kada govorimo o zdravstvenom sustavu, do sad nijedna vlast nije sprovela konkretnu i pravu reformu zdravstvenog sustava i taj sustav, to je što ja osobno znam i svjedočim, zapravo pred kolapsom. Sustav se za sada jedino drži zahvaljujući gotovo isključivo požrtvovnosti i vrijednom radu pojedinaca unutar tog zdravstvenog sustava, odnosno zahvaljujući zdravstvenim radnicima. Međutim, pitanje je vremena koliko dugo i oni mogu izdržati takve uvjete rada i koliko će još dugo izdržati. Kada se govori o zdravstvenom sustavu, jedna od njegovih važnih sastavnica je i javno-zdravstvena politika. Fokus javnosti u posljednjih godina, a i intenzivno za vrijeme korona krize u smislu javno-zdravstvene politike bio je na cijepljenju. Ono što se može bilježiti je pad povjerenja sve većeg broja građana u sustav cijepljenja i sve veći broj građana koji preispituju taj postupak. Ono što ja mogu doprinijeti zapravo u rješavanju tih problema je u smislu da mogu jasno i glasno artikulirati koji su zapravo problemi koji su doveli do tog pada povjerenja i zašto se sve te poteškoće događaju. Da bismo pristupili rješavanju tih problema, mi moramo jasno znati koji su ti problemi, a prvi i osnovni problem je zapravo, kada govorimo konkretno o cijepljenju djece, taj što se roditeljima onemogućava suodlučivanje u procesu, u samom postupku cijepljenja. Dakle, prvi i osnovni preduvjet koji bi mogao biti početak rješavanja problema je omogućiti roditeljima suodlučivanje. Suodlučivanje u procesu cijepljenja ima dvostruki učinak, pozitivan. Ima pozitivan učinak na zdravstvene radnike jer se oni zapravo time rasterećuju, a ima pozitivan učinak i na roditelje i na djecu obzirom da im se onda nudi mogućnost informiranog pristanka. Druge važne teme koje se nalaze kao problematične u tom sustavu jesu zapravo neregulirano, potpunosti neregulirano prijavljivanje, odnosno nadzor nad prijavljivanjem nuspojava, što je temelj za sigurnu primjenu cjepiva, kao i postupak stavljanja cjepiva na tržište koji se u uvjetima kako se danas odvija pod monopolom proizvođača, a ne prema stručnim smjernicama. Ono što se još kroz praksu uočilo je nešto nečuveno, dakle to je da necijepljena djeca ne mogu dobiti prikladnu zdravstvenu zaštitu. Vi imate veliki broj roditelja koji se žale da liječnici nisu htjeli primiti kao pacijente necijepljenu djecu i pružiti im zdravstvenu zaštitu. To je nešto što treba osuditi i što treba prestati istog časa. Dakle, dijalog, suradnja, detekcija problema i međusobno uvažavanje svih komponenti, dakle i roditelja, i liječnika, i institucija moraju biti temelj javno-zdravstvene politike. Jeste li vi za ili protiv cijepljenja? Kao što sam više svojih nekakvih javnih istupa naglasila, ovdje se zapravo ne radi o polarizaciji rasprave za ili protiv. Radi se o tome da se konkretni problemi u sustavu moraju početi rješavati, konkretni problemi u sustavu su ove koje sam nabrojala, da bismo onda uopće mogli razgovarati za ili protiv. Kako dugo ste odlučili izaći na izbore? Obzirom da se glas roditelja, znači glavni neki motiv za pristupanje izborima je moja želja da jasno i glasno artikuliram koji su problemi s kojima se prvenstveno roditelji susreću u sustavu cijepljenja, a koji se direktno odražavaju na zdravlje njihove djece.